Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Polić po Polić, ode kuća i Volić. Moja prva susjeda na selu imala je za muža pijanca i 5 kćeriju za odškolovati. Suprug je radio u poduzeću u gradu, a kada je on otišao u penziju, prihvatio se je on selske gostionice i mladih konobarica, te je sav novac potratio na pijaču. A supruga je doma održavala kuću i gazdinstvo, te živjela od kravice, kokošiju i vrta. Ona je uredno svaki dan čekala supruga sa toplim jelom i plaćala školovanje kćeriju, ali suprugu to nije bilo dovoljno, već je uskoro počeo krasti stvari iz kuće, pa i ženine novce koje je ona teškom mukom zaradila prodajući mlijeko i jaja. Nesretna žena si zbog ljubavi nije mogla pomoći, te je uskoro njezina kuća otišla na bubanj. Kako je ona svoje 4 kćeri odškolovala, a ostala joj je još 5 kćer da je postavi na svoje noge, ona se odlučila za rad u inozemstvu. Te se sa 60 godina ona zaputila u Njemačku, gdje je kao marljiva radnica uspjela zaraditi penziju i odškolovati 5 kćer. Kada je ona došla u svoju zasluženu mirovinu, kupila si je kućicu u selu iz kojeg je ona i potekla, a sva djeca i unučad rado su je obilazila do kraja života. Do sljedećeg susreta. Bog.